Povodom prošlo nedjeljnog nastupa predsjednice općinske organizacije HDZ-a Bosne i Hercegovine u Kronici tjedna, danas je na neke javno iznesene navode reagirao Pero Radić, vijećnik u općinskom vijeću Odžak i pripadnik Hrvatskog kluba za promjene. Pozdravljam slušatelje radio postaje Odžak, te koristim priliku ponovno zaželjeti sretnu novu 2014. godinu svima onima koji nas trenutno slušaju. Budući da je Nada Ćulap u svom gostovanju u prošloj emisiji Kronika tjedna iznijela niz insinuacija i gnusnih laži, smatram potrebitim radi javnosti reagirati u današnjoj emisiji. Moram priznati da od dotične nisam ništa bolje ni očekivao, jer po svojoj vokaciji pripada strukturi starih kadrova koji funkcioniraju na principima laži, klevete i omalovažavanja. Javnost zna da su to poznate, preživljene komunističke ideologije koje, na žalost, onih koji ih upražnjavaju više ne prolaze. Isto tako, moram naglasiti da u današnjoj emisiji gostujem u svojstvu vijećnika općinskog vijeća Odžak i pripadnika Hrvatskog kluba za promjene, kluba neovisnih vijećnika kojeg čine Marko Čaktaš, Juro Udovčić i ja. U svom obraćanju Nada Ćulap se vraćala unatrag i pri tome prezentirala javnosti niz neistina koje je javnost većim dijelom i prepoznala, ali za svaki slučaj ću upozoriti na neke. Dobro je poznato da je ovakav rasplet situacije u Odžačkom HDZ-u rezultat loše stranačke politike i nagomilanih problema koji su se dugo vremena prikrivali i pokušavali zataškati. Oni koji su ukazivali na probleme u hrvatskom političkom bloku, pa i u samom HDZ-u, bili su od užeg stranačkog vodstva Odžačkog HDZ-a progonjeni i nazivani rušiteljima. Činjenica je da se Odžački HDZ već odavno, kako se u narodu kaže, odljudio i postao svrha sam sebi. Tu poglavito mislim na najuže vodstvo Odžačkog HDZ-a. Loš izborni rezultat na lokalnim izborima i gubitak načelničke pozicije, vodstvo Odžačkog HDZ-a nije nagnalo na bilo kakve promjene u stranci. I nakon takvog izbornog poraza, uslijed loše stranačke politike u Odžačkom, a i u županijskom HDZ-u, nitko nije snosio posljedice. Povjerenik u imenu Mije Matanovića provodi unutar stranačke izbore na nestatutaran način, a prvi suradnik mu je Nada Ćulap, u kojoj je imao bezrezervnu potporu. U tim unutarstranačkim izborima povjerenik za sudjelovanje na izbornoj skupštini bira članove po svojoj osobnoj procjeni. On odlučuje tko je član, tko je evidentiran, a tko nije. Iz izbornog procesa isključuje svakog tko misli drugačije i tko mu se suprotstavlja. Među takvima je bilo i utemeljitelja HDZ-a, onih koji su organizirali prve predratne skupove HDZ-a baš u Valebovcu. Nakon što je frizirao evidencije članstva, izabrao delegate za izbornu skupštinu, isključivo one koji njemu odgovaraju, takva nestatutarna i nelegitimna skupština bira nestatutaran i nelegitiman općinski odbor, kojeg većim dijelom čine poslušnici budućeg predsjednika. Takav općinski odbor nikako nije odraz volje članstva HDZ-a, jednostavno rečeno nije pravi odraz terena. No, ni u takvom općinskom odboru predsjednik nije bio potpuno siguran, pa ga saziva jako rijetko i ne uključuje ga u društveno-politička zbivanja, to jest onemogućuje ga u razmatranju i donošenju političkih odluka. Zadaću da kreira stranačku politiku imalo je predsjedništvo općinskog odbora, što je protivno statutu stranke, jer takvo tijelo nema ovlasti donositi odluke. Ne treba zaboraviti da je predsjedništvo Odžačkog općinskog odbora ostalo u skoro neizmijenjenom sastavu od prije izbornog poraza i unutar stranačkih izbora. Za prve suradnike Mijo Matanović ponovno bira one koji su bili glavni kreatori politike zbog koje je izgubljena načelnička pozicija i zbog koje je HDZ pao na 6 vijećnika, na dosad najmanji broj predstavnika u općinskom vijeću.
Ti novi stari članovi predsjedništva su Mijo Matanović, Luka Jurić, Nada Ćulap, Marko Barukčić-Guja i Ružica Šapina. Takav sastav predsjedništva nije odustao od svojih nauma. Cilj im je bio protjerati iz stranke svakoga tko se suprotstavi njihovom jednoumlju. Kad su uvidjeli da svojim snagama ne mogu održati parlamentarnu većinu u općinskom vijeću, u kojoj su pod svaku cijenu vidjeli svoje dugogodišnje partnere iz stranke SDA, rušili su postojeću većinu i opstruirali rad općinskog vijeća. Nisu se mogli pomiriti s činjenicom da u općinskom vijeću nemaju sugovornika, da nemaju snagu za kreiranje nove parlamentarne većine koja bi podanički služila poznatim centrima moći. Nisu se mogli pomiriti s činjenicom da u toj većini nije SDA s kojom 18 godina dijele vlast, kojom su nas doveli u ovako teško gospodarsko stanje. Bez ikakvog utjecaja na politička zbivanja u zastupničkom tijelu općine Odžak, općinskom vijeću, bez potpore drugih predstavnika u općinskom vijeću, pogotovo predstavnika iz hrvatskog političkog bloka, vodstvo odžačkog HDZ-a činilo je sve da se još tad vijećnici HDZ-a povuku u oporbu i obnašanje dužnosti predsjedavajućeg općinskog vijeća prepuste nekom drugom. Slijedom toga od mene je zatraženo da podnesem ostavku na dužnost predsjedavajućeg u općinskom vijeću Odžak. Nakon promišljanja i razgovora s vijećnicima i članstvom koje dijeli moje mišljenje, došao sam do zaključka da je povlačenje iz pozicije u općinskom vijeću predaja u miru poput odlaganja oružja u ratu. Budući da Hrvati u općini Odžak nemaju načelničku poziciju, povlačenje s pozicije predsjedavajućeg općinskog vijeća bilo bi suludo, jer je to jedina funkcija preko koje se mogu ostvariti interesi naroda iz kojeg dolazim. Svi ovi pokušaji govore da se imalo za cilj zaustaviti pozitivne političke promjene i zanemariti raspoloženje naroda općine Odžak. Bio je to pokušaj starih komunističkih struktura da zaustave pozitivne promjene na političkoj sceni Odžaka i da se sačuvaju stečene pozicije i privatni interesi. Na kraju su posegnuli i za isključenjem, i to na perfidan način. Predsjednica općinskog odbora Nada Ćulap nije se udostojila pozvati na sjednicu člana o kojem se odlučuje. Okupila je 13 članova odbora koji su bili provjereni i odlučni za sječu glave zajedno sa svojom predsjednicom. Sama činjenica da nisam pozvan i da nisam imao priliku iznijeti svoj stav po tom pitanju govori koliko je taj odbor demokratski. Bilo je i onih članova koji se nisu pojavili na glasovanju, onih koji se nisu odlučili za sječu glave, pa onda tu pada nesmotrena ili lažna izjava Nade Ćulap o jednoglasnoj odluci općinskog odbora. Očekivao sam da je Nada Ćulap za tolike mandate provedene u parlamentu i skupštini naučila osnovne postulate parlamentarizma i da zna kad je odluka donesena jednoglasno. Kada Nada Ćulap govori o nacionalnim interesima, treba imati na umu da u Odžaku već dugo nije bilo nikakvog drugog mišljenja. Politički tajkuni držali su monopol u svemu, pa i u pravu svakog čovjeka da barem ima svoje osobno mišljenje. Jedan od njih je i Nada Ćulap, vječita predstavnica napaćenog hrvatskog naroda, našeg kraja i zaštitnica lokalnih nacionalnih interesa općine Odžak. Iako se ta zaštita nacionalnih interesa bogato plaćala proračunskim novcem sa svih razina vlasti na kojima je Nada Ćulap obnašala dužnost, ponos, dostojanstvo i interes Odžaka narod ovog kraja nije baš nimalo osjetio. Čudna je ta Nadina etnička ljubav prema svom narodu.
kad je kao debelo plaćeni delegat u Domu naroda Parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine glatko dizala ruke za sve proračune koji su u svojim stavkama uvijek zaobilazili interese naše županije i naše općine. Tu svakako nećemo računati lavovsku borbu Nade Ćulap kad je u pitanju njezin osobni interes, kojeg je usput rečeno pokazala sa skupinom delegata koji su u Parlamentu Federacije Bosne i Hercegovine godine 2010. sami sebi izglasali zakon o povlaštenim zastupničkim mirovinama, iako su već imali plaće od preko 5000 konvertibilnih maraka mjesečno. Ne razumijem ni tu ljubav dotične kad za samo 3,5 godine zadnjeg mandata u Skupštini Županije Posavske nema pokrenute niti jedne inicijative koja dokazuje taj nacionalni interes i lokalne osjećaje. Ali ima postavljena samo 3 pitanja, od kojih se 2 odnose na branitelje i jedno na prosvjetu. Dakle, ne samo da se radi o preskupoj zastupnici, nego i o lažnom zaštitniku interesa u koje se tako javno zaklinje. Nado Ćulap, vidjeli ste da se grant branitelja troši u omjeru 70:30 na štetu Odžaka i da se u drugim dijelovima županije osniva još jedna nova srednja škola, naravno na trošak zajedničkog proračuna, kao i to da puno više novca dobiva općina koja sebe smatra vlasnikom županije. Naše škole se urušavaju, nemaju grijanja i ograde, pa djeca istrčavaju na cestu. A vi uporno dižete ruke za takve proračune u kojima nema naših škola, naših branitelja i naše djece. U takvim proračunima nema Odžaka. I tako, razmišljajući kako je naša županijska bolnica uistinu nacionalni interes, nekako mi je lakše pala briga od zabrinute rodbine u potrazi za lijekovima za njihove najmilije, jer lijekova u bolnici nema, sve moraš kupiti sam. Ali to je valjda lokalni interes, kao i smještaj u odžačkom dijelu županijske bolnice, koji više liči trošnom željezničkom kolodvoru nego bolnici dostojnoj čovjeka. Nado Ćulap, možda je sve to nacionalni interes za koji se grčevito borite. U Odžaku godinama propadaju knjižnice i kulturne ustanove. Naši se učenici slobodno i bez straha educiraju u kladionicama pokraj škole, vodeći se dječjom naivnošću o sreći, dok tonu u ovisnost za koju naša lokalna, a ni županijska vlast nikada nije donijela niti jednu strategiju. Posebno je tu zakazala Skupština Županije Posavske, koja nije napravila ništa po tom pitanju, a u kojoj ste vi, Nado Ćulap, već godinama zastupnica. Nado Ćulap, ovo je samo dio onoga što su naši nacionalni interesi, ako je vi zagovarate. O kakvoj se tu podmukloj komunističkoj spletki radi? Završna faza bacanja na koljena HDZ-a u općini Odžak počinje prisilom na ostavku posljednjeg živućeg utemeljitelja HDZ-a, gospodina Mije Matanovića. A nakon što je igra završena, Nada Ćulap javno daje iskaz da je došlo do njenog izbora za predsjednicu općinskog odbora, kada prema njezinom očitovanju tek treba početi povijest HDZ-a u Odžaku, jer pravih utemeljitelja u toj stranci više nema. A u eliminaciji jednog od njih i sama je sudjelovala na način da je ultimativno sama sebe predložila u Dom naroda na mjesto Stipe Ivankovića, utemeljitelja HDZ-a u Odžaku. U njezinoj izjavi da su vijećnici Marko Čaktaš i Juro Udovčić Đuka svojim istupanjem preduhitrili njezin naum da se mlađi akademski školovan hrvatski kadar protjera s političke scene kako bi ideološki otvorila put za podobne kadrove, vidi se o kakvoj se osobi i opasnim političkim namjerama radi. Nadalje citiram njezine riječi. Želim raditi na jačanju stranke, što do sad nije bio slučaj.
u izrečenom daje do znanja da su dosadašnje rukovodeće stranačke garniture, ako ih je i ona redovito bila dio, radile na kontinuiranom slabljenju stranke i jačanju privatnih interesa, a njezin naum se najbolje očituje u kontinuiranom isključivanju utemeljitelja HDZ-a u općini Odžak. Nada Ćulap, koja je sudjelovala u ovoj čistci pravog hrvatskog kadra, nameće javnosti neki novi HDZ koji je sve osim ono što je nakana utemeljitelja. Zamislite, ovakva osoba se zaklinje u oba HDZ-a, koja je svojim komunističkim ideološkim potezima dovela do cijepanja jedinstvenog hrvatskog bloka na dva HDZ-a. Ova osoba zaboravlja, kad se poziva na jedinstvo, da je Odžačka škola u komunističko vrijeme nosila naziv Bratstvo i jedinstvo, za koju je redovito nosila štafetu druga joj Tita, a i oni koji njoj trenutno podilaze u nekom novom HDZ-u bili su isti igrači. U citatu koji je biser njene provinijencije i njenog pedigrea i njene biografije, ona drži lekciju, citiram: "Moramo se ograditi od ljudi koji nisu nikad pripadali stranci ni po uvjerenju ni po djelovanju. To znači da za nju u stranci nema mjesta za ljude koji su vodili temeljne ogranke po 15 godina. Nema mjesta za članove obitelji poginulih, za utemeljitelje, a pogotovo za hrvatske sinove koji su obrazovanje stekli na priznatim hrvatskim sveučilištima." Uvažena zastupnica, kada se osvrće na rad općinskog vijeća, izjavljuje: "Građani plaćaju kazne za parkiranje prema odluci općinskog vijeća o reguliranju prometa." Zatim: "Da nije bilo naših ruku, odluka o rekonstrukciji Savskog nasipa ne bi prošla." Zatim: "Bili smo protiv imenovanja kojima se izbacuju hrvatski odžački kadrovi, a uvode se ljudi sa drugih općina." Navedene izjave su čista obmana javnosti i plasiranje dezinformacija u javnost. Što se tiče regulacije prometa, treba reći da se kazne izriču prema Državnom zakonu o sigurnosti prometa na cestama, te da u tom konkretnom primjeru općinsko vijeće nema nadležnost, što sam pojašnjavao u niz navrata. Dobro znamo da je odluka o rekonstrukciji Savskog nasipa podržana velikom većinom vijećnika i da nisu bila presudna dva glasa s kojima Nada Ćulap jedino raspolaže u općinskom vijeću. Neistinita je tvrdnja da se izbacuju hrvatski odžački kadrovi. Znam da Nadu Ćulap boli činjenica što se radi o novom imenovanju upravljačke strukture u kojoj nisu zastupljeni bliži srodnici trenutnog vodstva odžačkog HDZ-a, a što je bila praksa svih dosadašnjih 18 godina vlasti kroz koju su se infiltrirale komunističke ideologije i metode. Nada Ćulap u svom istupu navodi da ovako teško gospodarsko stanje nije bilo kad je HDZ bio na vlasti, a pritom zaboravlja da je HDZ na vlasti od dana povratka na ove prostore, te da ona ruši snage koje se ne mire s postojećim gospodarskim stanjem i koje su se usudile zatražiti promjene. Zaokupljena u ostvarivanju vlastitih interesa u HDZ-u, nije primijetila da se u Odžaku ne otvaraju nova radna mjesta, da je u školama sve manji broj djece i da nam mladi, pogotovo iz hrvatskog puka, odlaze s ovih prostora. Prozivajući mene za nekoliko mjeseci moga rada, pokušava prikriti dva desetljeća svoga nerada. Javnosti ću predstaviti njezino političko djelovanje u Skupštini Županije Posavske samo za 2013. godinu. Broj zastupničkih pitanja, jedno od 109. Broj pokrenutih inicijativa, 0 od 20. Broj točaka o kojima je zastupnica raspravljala,
0 od 85. Broj predloženih zakona 0. Broj samostalno predloženih amandmana 0. Nazočnost na sjednicama povjerenstava 9 od 9. Treba reći da se povjerenstva plaćaju dodatno. Ovo govori o moralnosti osobe koja je super aktivna kad su sati dodatno plaćeni. Ovoj statistici u prilog ide i to da je od 2008. godine do danas Nada Ćulap postavila svega 4 zastupnička pitanja. Je li to moguće? Neka javnost sama procijeni tko i koliko zastupa interese građana općine Odžak u Skupštini Županije Posavske. Ova neodgovornost prema hrvatskom narodu ovog kraja iskazana je u mnoštvu njezinih dužnosti kroz koje jedino sebi priskrbila ogromnu materijalnu korist. Još jednom naglašavam da je moje današnje reagiranje bilo u svojstvu vijećnika u Općinskom vijeću Odžak i pripadnika Hrvatskog kluba za promjene. Hvala na pažnji i lijep pozdrav svim slušateljima Radio Postaje Odžak.